Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje tjednog pregleda najbitnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Cryptoverse. Još je jedan mjesec iza nas, a također smo ušli u treći kvartal godine koji s obzirom na ljetnu letargiju u pravilu donosi dosadu na financijskim tržištima, pa tako i na onom kriptovaluta. No 2025. bi sasvim lako mogla biti jedna potpuno drugačija godina, prvenstveno s obzirom na dinamičnost još uvijek relativno nove američke administracije. Danas tijekom dana u Bijelu bi kuću na potpis trebao stići takozvani veliki prekrasni zakon koji je izazvao značajne kontroverze, dodatno pucanje bromanse Ilona Muska i predsjednika SAD-a da ne spominjem, a kojim se predviđa s jedne strane smanjenje poreza, a s druge podizanje gornje granice duga Sjedinjenih država za $5 bilijuna. A to bi, smatraju neki tržišni analitičari, mogao biti snažan katalizator za novi rekord Bitcoina. Jer investitori bi u BTC-u mogli tražiti zaštitu od potencijalne rastuće inflacije i slabosti dolara. Dodatno, tjedan koji počinje sa 14.7. američki su zakonodavci već proglasili tjednom kriptovaluta, a s obzirom da će zastupnički dom Kongresa pokušati usvojiti zakone o stablecoinima, strukturi kriptotržišta i CBDC-ovima. Dakle, kao što rekoh, prilično je dinamično preko bare, a što se digitalne imovine tiče. Uz to, rekordni rezultati na tržištima kapitala, rastuća ponuda novca, konkretno globalne mase M2 i institucionalno-korporativna adopcija prilično su čvrsti temelji za pozitivnu ljetnu izvedbu kriptovaluta. Naravno, prije svega Bitcoina. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo rekordno zatvaranje mjeseca i kvartala za Bitcoin, slijedi li letargija ili vruće i zanimljivo kripto ljeto. Je li teorija ciklusa vezana uz halving Bitcoina stvar prošlosti? BTC ETF-ovi ne posustaju, vodeći kripto gomilaju i kompanije. Makropodaci iz SAD-a moguć faktor volatilnosti. Smanjenja kamatnih stopa u 7. mjesecu, prema svemu sudeći, neće biti. Altovi u zelenom, dobitnike u top 10 predvodi XRP. U top 100 najbolji je Pudgy Penguins. Kriptoanalizu mjeseca iza nas i očekivanja za sljedeći donosi Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija. Zanimljiva je bila ovotjedna izvedba Bitcoina. Vodeći kripto u ponedjeljak 6. mjesec, pa onda i drugo tromjesečje, završio iznad $107.000. Time je BTC postigao najviše mjesečno i kvartalno zatvaranje ikad. Potom je u srijedu testirao podršku blizu 105K, ali se ekspresno oporavio na 110K, da bi u petak, u trenu snimanja ove emisije, cijena koketirala sa $108.000. Što je ni 4% udaljenosti od sadašnjeg all-time high-a. I dok se doista čini da se slažu prilično jaki temelji za uzbudljivo BTC ljeto, treba imati na umu da će volatilnosti sasvim sigurno biti, baš kao što ne treba odbaciti ni potencijalne korekcije. S jedne strane, okirač bi mogli biti makropodaci iz SAD-a. Tu su tako oni o inflaciji, prvi od kojih su na rasporedu već sljedeći tjedan, konkretno CPI i PPI ili ti indeksi potrošačkih i proizvođačkih cijena. A tu je naravno i odluka o kamatnim stopama federalnih rezervi koja je zakazana za 37. Iako je nakon ovotjednog izvješća o američkom tržištu rada, koje je bilo bolje od očekivanja, sa stopom nezaposlenosti od svega 4,1%, sada gotovo potpuno sigurno da na tom srpanjskom sastanku Odbora za otvoreno tržište federalnih rezervi ili FOMC-a rezanja kamata neće biti, ulagači se nadaju da će Fed, predvođen Jeromom Powellom, ipak pokleknuti pred pritiscima, prije svega onima Bijele kuće, i u preostalih 3 sastanka do kraja godine sniziti stope na raspon između 3,75 i 4%. Inače, ovaj tjedan američki predsjednik nastavio prozivati Powella i otišao tako daleko da je poslao rukom pisanu poruku čelniku Feda. Jerome, zakasnio si kao i obično. Koštao si SAD bogatstvo i nastavljaš to činiti. Trebao bi smanjiti kamate i to znatno. Gubimo $100 milijardi, a inflacije nema. Piše u poruci u kojoj je dodana i analiza, odnosno popis visine referentnih kamatnih stopa u drugim državama. S druge strane, volatilnost bi tijekom ljeta mogle izazvati političke odluke i geopolitička trvenja.
Iako se sada globalna slika ipak čini mirnijom, ne treba zaboraviti da je jedan veliki rat, onaj u Ukrajini, još u tijeku, dok se situacija na Bliskom istoku istina primirila, ali je i dalje daleko od nečega što bi mogli nazvati mirom. A sve to ima utjecaj na Bitcoin i kripto generalno, koji su se u posljednjih godinu dvije doista isprofilirali u legitimnu klasu imovine, samim time osjetljivom na šira kretanja. Jer pogotovo BTC sada asset čija je putanja vođena institucionalno korporativnim kapitalom, dakle istim onim koji ulaže u tradicionalna tržišta, a ne kao prije retailom, odnosno maloprodajom. Pokazuje to i podatak da je broj aktivnih adresa ili novčanika ostao na brojci od oko 850.000. Prema analitičarima CryptoQuanta, to sugerira da kompanije i pogotovo spot Bitcoin ETF-ovi postaju dominantna snaga u poticanju priljeva. Naime, ti institucionalni proizvodi omogućili su tisućama investitora da se izlože Bitcoinu bez generiranja značajne aktivnosti na lancu. Primjerice, u prosjeku BlackRockov ETF obrađuje samo 24 transakcije tjedno. Pritom pak premješta preko 6400 BTC-ova. A ovaj su jedan ETF-ovi ponovno zabilježili pozitivne novčane tokove, iz tržišta skinuli Bitcoin u vrijednosti nešto manjoj od $800 milijuna, s tim da je u četvrtak priljev iznosio više od 600 milijuna, što je najbolji rezultat u više od mjesec dana. I sasvim je sigurno da će ovi proizvodi biti jedan od ključnih faktora rasta vodećeg kripta do kraja godine, a možda i puno duže. A uz ETF-ove sve snažniji motor i adopcije, pa onda i rasta cijene Bitcoina, jesu kompanije koje dodaju vodeći kripto u svoje bilance. Sada postoji 140 na burzama izlistanih tvrtki koje imaju neki oblik Bitcoin trezora. Strategija koju je inaugurirao Michael Saylor i njegov Strategy očito funkcionira i sve je zanimljivija sve širom spektru kompanija. Tu treba reći da je Strategy naravno i ovaj tjedan kupovao i to 4980 BTC-ova, dok je japanski Metaplanet, koji je vodeći imitator Saylorove kompanije, akumulirao novih 1005 komada. A danas vam u sponzorskom dijelu predstavljamo BitGet, jednu od vodećih svjetskih burzi kriptovaluta. Osnivački tim BitGeta pridružio se blockchain tehnologiji još prije 10 godina u jeku medvjeđeg tržišta, čvrsto vjerujući da će kripto igrati važnu ulogu u budućnosti, a 2018. pokrenuo je ovu platformu za trgovanje s fokusom na inovacijama i dugoročnom razvoju, inzistirajući na tome da je korisnik uvijek na prvom mjestu. Ova globalna kriptoburza ima više od 100 milijuna registriranih korisnika i dnevni promet trgovanja koji premašuje 30 milijardi dolara. BitGet podržava trgovanje futuresima, spot trgovanje i trgovanje botovima, a prvi je na svijetu uveo opciju copy tradinga, ostajući sve do danas najveća platforma za takvu vrstu trgovanja s više od 190.000 elitnih trgovaca i 800.000 njihovih pratitelja. Copy trading novim trgovcima nudi neprocjenjivu priliku za proučavanjem stručnih strategija u stvarnim scenarijima, kao i brz put do razumijevanja kretanja na tržištu i boljeg donošenja odluka. S druge strane, iskusni trgovci mogu koristiti ovu opciju za diverzifikaciju vlastitih strategija bez potrebe za aktivnim praćenjem trgovanja. BitGet ima i vlastiti platformski token BGB koji vlasnicima pruža raznolik raspon ekskluzivnih pogodnosti kako bi i oni mogli imati koristi od BitGetovog rasta. Nadmašivši svoj all-time high 10 puta samo u prošloj godini, BGB se dokazao kao vrlo uravnotežen, dosljedan i otporan token koji uspješno odoljeva volatilnosti. BitGet vam omogućava i stalne financijske prinose poput štednje i stakinga uz otkup glavnice u bilo kojem trenutku. Uz sve navedeno, BitGet vam nudi i svoj besplatni launch pool za staking i farming popularnih i novo izlistanih tokena na kojem možete uložiti svoje BGB tokene i zaraditi nagrade. Bez strogih razdoblja zaključavanja možete istodobno optimizirati nagrade i održavati kontrolu nad svojom imovinom, što izdvaja BGB od konkurentskih tokena drugih burzi. Također, deflacijski mehanizam BGB-a osigurava smanjenje ponude protokom vremena, što mu povećava vrijednost.
Sve o svemu, Bitget je tako postao sinonim za sigurne, učinkovite i pametne digitalne transakcije koje pospješuju evoluciju kriptovaluta. A da se malo vratimo na veliki prekrasni zakon koji de facto podrazumijeva dodatnu potrošnju, a istovremeno limitira prihodovnu stranu proračuna smanjujući poreze. On će, procjenjuje se, rezultirati eksplozijom američkog nacionalnog duga na $40 bilijuna u ovoj godini. Čisto konteksta radi, dug je 2020. iznosio 23,3 bilijuna. A kada je ovaj isti predsjednik, krajem iste te 2020. potpisao zakon o potrošnji za financiranje COVID čekova, BTC je porastao za 38% u nekoliko tjedana. Iako ovaj puta nema čekova, ipak ima smanjenja poreza koje podrazumijeva dodatnu likvidnost koja se možda dijelom slije u kripto. A naravno, kao što smo rekli uvodno, moglo bi doći do daljnjeg slabljenja dolara, jačine inflacije i posljedično sve snažnije percepcije Bitcoina kao sigurnog utočišta. Optimistične oklade na cijenu BTC-a potiče i rastuća globalna ponuda novca M2, jer postoji evidentna korelacija pri čemu cijena Bitcoina prati M2 s malim zakašnjenjem. U četvrtak je globalni M2 dosegao novi rekord iznad $55 bilijuna. Dakle, i to sugerira rast cijene vodećeg kripta. Međutim, kakva će biti kratkoročna putanja? Može li BTC zadržati zamah? Mogu li bikovi ostati u kontroli nakon što je Bitcoin jučer po treći puta od 5. mjeseca odbijen od $110.000? Jer, povijesno gledano, višestruka odbijanja blizu trenutnih cjenovnih maksimuma prethodila su naglim padovima cijene BTC-a. Primjerice, kada su u prvom mjesecu propali višestruki pokušaji da se zarobi 107K, što je bilo svega 2% ispod prethodnog rekorda iznad $109.000, BTC je pao 14% tijekom sljedeća 2 tjedna. No unatoč tome, analitičari su mahom uvjereni da vodeći kripto može na novi all-time high, možda već i ovaj mjesec. Prvi čovjek T-Next Researcha, Marcus Thielen, kaže da bi Bitcoin mogao skočiti na $116.000 unutar narednih 30 dana, navodeći kao katalizatore pritisak na Fed da smanji kamate, kontinuirano snažne priljeve spot BTC ETF-ova i brzi pad ponude Bitcoina na kriptoburzama. Stanja na burzama sada padaju već 98 dana zaredom, što označava najduži niz od 2020. godine. Takvi stalni odljevi signaliziraju rastuću oskudicu i rastući pritisak potražnje. A ako se ovaj obrazac nastavi, Bitcoin bi mogao postaviti temelje za novi proboj, kaže Thielen, ili kako on to naziva, za tihu ljetnu cjenovnu eksploziju. S druge strane, kao što smo i mi upozorili, analitičari K33 Researcha ističu da su spot volumeni obično znatno niži od 6. do 10. mjeseca u usporedbi s ostatkom godine, pri čemu je srpanj povijesno jedan od najmirnijih mjeseci s udjelom od samo 6,1% godišnjeg volumena. A to bi moglo zaustaviti BTC-ov pokušaj da dosegne nove rekordne razine u sljedećih nekoliko tjedana. Iako srpanj 2025. donosi potencijalne katalizatore, sezonski obrasci sugeriraju da bi tržišta mogla nastaviti lebdjeti u stagnaciji niskog volumena i niske volatilnosti, pišu iz K33 Researcha. On-chain analitička kuća Sentiment navodi pak da je skok Bitcoina na $110.000 izazvao intenzivan strah od propuštanja, ili FOMO, pri čemu maloprodajni trgovci pozivaju na još više cijene. Kriptopublika je službeno prešla iz FAD u FOMO stanje. Povijesno gledano, kada maloprodajni trgovci pokazuju pretjerani optimizam, tržišta se obično preokreću jer profesionalni investitori kapitaliziraju na uvjetima prekupljenosti. Odnosno, cijene se kreću suprotno od ponašanja retail trgovaca, stoga se nemojte iznenaditi kratkim zastojem u rastu dok je pohlepa velika, upozoravaju iz Sentimenta. A zanimljivo je i razmišljanje pseudonimnog kriptoanalitičara i trgovca Rekt Capitala. On kaže da ako se pogledaju povijesni obrasci, predstoji nam tek 2 do 3 mjeseca bull runa, unatoč tome što mnogi sudionici na tržištu predviđaju produljeni ciklus. Prema Rektu, mnogi zanemaruju metriku ciklusa halvinga kako bi jurili za novim narativom poput korelacije Bitcoina s globalnom ponudom novca M2.
Ali, za razliku od Rekta, mnogi vjeruju kako je tipičan ciklus sada manje pouzdan, a s obzirom na porast institucionalne adopcije, što nije bilo prisutno u prethodnim bull runovima. I doista ta institucionalna potražnja za Bitcoinom potpuno mijenja perspektivu i moguće anulira sezonalnost, odnosno tipično izmjenjivanje bull i bear faza unutar otprilike 4-godišnjeg ciklusa. Uostalom, ta promjena povijesnih obrazaca vidljiva je i na performansama altova, čija se sezona i dalje ne nazire. Ipak, unatoč relativno slaboj izvedbi, u petak je većina altcoina na tjednoj razini bilježila sasvim pristojne pluseve. A puno je teorija što će se događati s altovima do kraja ovog ciklusa, kad god on bio. Jer, dok kod Bitcoina sumnje ne bi trebalo biti da je probijanje do novog rekorda samo pitanje vremena, izgledi altcoina ostaju mješoviti. Infrastrukturni projekti mogli bi privući institucionalni interes usred potencijalne promjene raspoloženja prema riziku. Međutim, snažno spekulativna imovina, koja je do sada bila u hajpu, poput mimova, mogla bi početi zaostajati. Naravno, ako ne dođe do novog značajnijeg uključivanja retaila. Ako pogledamo prema tjednoj izvedbi najvećih altcoina, onaj vodeći Ether je ponovno iznad $2.500 s tjednim rastom od 3,8%. Njegovi ETF-ovi sada već tjednima bilježe priljeve, što koliko toliko pura cijenu. U četvrtak su ETF-ovi inkasirali $148,5 milijuna, što je njihov najsnažniji dan u gotovo mjesec dana. Za vjerovati je da će eventualno odobrenje stakinga za ETF-ove, koje je sve izglednije, biti jedan od novih katalizatora rasta cijene. XRP je na $2,22 s jednim rastom od 6,3%. Razmjerno visok plus moguće je rezultat vijesti da je izdavatelj XRP-a Ripple podnio zahtjev za američku nacionalnu bankarsku licencu, odobrenje kojeg bi omogućilo kompaniji da posluje kao federalno regulirana banka. Sad, potpuno je upitno koliko bi od toga sam XRP imao koristi, jer je primjetno da se Ripple sve više okreće svom stablecoinu, koji na neki način zapravo predstavlja konkurenciju XRP-u. To bi naime moglo kanibalizirati potražnju za coinom, jer, ruku na srce, XRP je trenutno uglavnom beskoristan. Zamišljen da postane alternativa bankarskom sustavu, odnosno Swiftu, sada sa sve većim fokusom na stablecoine kao nove alternative, XRP dobrim dijelom gubi smisao. Naravno, uvijek je moguće paralelna egzistencija novih oblika plaćanja. BNB je rastao 1,6% na $656, a Sol mijenja ruke po $148 s plusom od 4,1%. Što se Solane tiče, bitno je istaknuti da je ovaj tjedan pokrenut njen prvi staking ETF, koji je prvog dana ostvario snažan obujam trgovanja od $33 milijuna, namašivši XRP Futures i Sol Futures ETF-ove. Pritom je zabilježio više od $11 milijuna priljeva. TRX je u plusu 4,7% s cijenom od 28 centi, dok je Doge rastao 3,5% i trguje se po 16 centi. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, na prvom je mjestu Pudgy Penguins s nevjerojatnih 67% rasta. Slijede mimovi Bonky Fatcoin te Sui Arbitrum. Gubitnike predvode Tokenize Exchange, Pi Network, Aptos, SEI i Mental. A drugi sponsor današnje emisije je Snorter, projekt koji djeluje unutar popularne aplikacije Telegrama i koji se trenutno nalazi u fazi predprodaje svog tokena Snorta, tijekom koje je već prikupio više od $1,5 milijuna. No prije nego što nastavimo, treba reći kako se ovdje ne radi o nagovoru na kupnju ili financijskom savjetu, već jednostavno reklami. Snorter je osmišljen kao bot koji korisnicima omogućava brzo i jeftino trgovanje te automatizirano upravljanje portfeljom kako bi se eliminiralo emocionalno donošenje odluka na nestabilnom kriptotržištu. Snorter je izgrađen na Solani, no pružat će međulančanu kompatibilnost i s Ethereumom, a potom bi trebali biti prisutni i drugi blockchainovi. Glavne značajke Snorter bota kojim planira nadjačati konkurenciju jesu brze, sigurne i jeftine
razmjene, automatizirani sniping, limit orderi, detekcija honeypota i zaštita od rug pullova te copy trading. Što se roadmapa tiče, trenutno se projekt nalazi u drugoj fazi tijekom koje će biti lansiran token, a potom slijedi faza uvođenja bota na novim blockchainovima te na posljedku proširenje funkcije samog bota. Snorter, koji je trenutno u beta testiranju, bit će pokrenut u trećem kvartalu godine i radit će 24 sata, 7 dana u tjednu, bez potrebe za ručnim nadzorom, trenutačno pronalazeći prilike, minimizirajući pogreške, te će korisnicima pomagati da povećaju dobit i smanje rizik, bez obzira na njihovo iskustvo. A korištenje će biti iznimno jednostavno. Kada bude aktiviran, otvorite Snorter bot u Telegramu i kliknite Start da biste stvorili novi Solana novčanik ili uvezli postojeći. Potom koristite izbornik za navigaciju svim značajkama Snorter bota. Cijeli će ekosustav biti pokretan Snorf tokenom koji možete istejkati s trenutnim prinosom od 230%. A ako vam se projekt čini zanimljivim, Snorf možete kupiti koristeći Ether i BNB te dva najveća stablecoina na oba lanca. Naravno, možete koristiti i Sol. A siguran link na web stranicu na kojoj možete izvršiti kupnju nalazi se u opisu ovog videa. A za sam kraj, u sljedećih 10 minuta, odličnu analizu mjeseca koja je iza nas, osvrt na povijesne mjesečne povrate, ali i očekivanja izvedbi vodećih kriptovaluta donosi Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija. Dejane, izvoli. Pozdrav i hvala na pozivu. Još jedan odličan mjesec za Bitcoin je iza nas i kao što smo očekivali da će biti pozitivan, nije nas razočarao niti ovaj put. Istina, nije uspio oboriti svoju najvišu cijenu ikada iz 5. mjeseca ove godine, ali je u konačnici bio pozitivan i ne samo to, ostvario je najvišu mjesečnu zaključnu cijenu ikada. Što je po mom mišljenju puno važnije nego posjetiti na kratko najvišu cijenu, recimo na nekoliko sati ili možda koji dan. Zašto? Na ovaj način kupci pokazuju da imaju puno veću snagu kad mogu držati cijenu toliko dugo na tim visokim razinama. Da gledamo jednu drugačiju priču, najbolje se vidi ako pogledamo i usporedimo upravo ova dva perioda. Dakle, ovaj prvi gdje smo imali vrhove u 12. mjesecu prošle godine i onda u prvom, i ovdje gdje smo imali sada ove nove najviše cijene postavljene krenuvši od svibnja. Po čemu je ovaj period drugačiji od ovoga? Vrlo jasno, ako pogledamo te dnevne svijeće, gdje svaka ova svijeća predstavlja razdoblje od jednog dana, možemo uočiti kako imaju ove duge fitilje prema gore. To nam ukazuje da je cijena jako kratko u biti bila na tim razinama, dok ako pogledamo ovu konstrukciju ovdje, vidite da je to puno duže i da se ona češće vraća, dok pogledajte kako u tim momentima dosegne najvišu cijenu ikada i već se ruši drugi dan, odnosno prodavači ruše tu cijenu vrlo brzo. No što očekivati za cijenu Bitcoina u ovom mjesecu? Idemo krenuti od Bitcoin Monthly Return kao što to činimo svaki mjesec, da vidimo kako tu srpanj stoji u odnosu na ostale mjesece, odnosno na povrat Bitcoina. I ako malo bolje pogledamo, vidimo da definitivno spada u donju polovicu po povratima za Bitcoin i možda nekima i asocira na jedno dosadno kripto ljeto. No kad vam pokažem jednu drugu stvar, možda ćete promijeniti mišljenje. Pa idemo dalje. Pogledamo li pojedinačno po mjesecima, vidimo da srpanj ima dosta zanimljivu situaciju. Kao prvo, ako malo bolje pogledate, uočit ćete da jedini dvoznamenkasti negativni povrat za srpanj je bio još davne 2011. godine, a ovo su sve ostalo bili u jednoznamenkastim iznosima i to evo u 3 navrata oko 7% i samo 2023. oko 4% minusa. Sve ovo ostalo bili su u biti pozitivni povrati. No to nije sve. Zamolit ću vas sad da pogledate još jednu stvar sa mnom, a to je sljedeće. Da kada se radilo o prvoj godini nakon
Bitcoin halvinga, taj srpanj je uvijek bio pozitivan. Drugim riječima, halving smo imali 2012. godine, 2013. u srpnju je bio Bitcoin pozitivan. Halving smo imali 2016. godine, 2017. opet Bitcoin pozitivan. 2020. je bio idući halving i naravno Bitcoin i 2021. u srpnju pozitivan. Tako da ništa ne bi bilo neuobičajeno da Bitcoin bude pozitivan i ovaj put. I ako pogledamo ovu cijelu situaciju, me navodi da budem bullish i u ovom mjesecu za Bitcoin, odnosno da očekujem i u ovom mjesecu pozitivan povrat. No bez obzira bili mi u pravu ili ne i Bitcoin ostvario u ovom mjesecu rast ili pad, nešto se veliko kuha, nešto se veliko sprema. Bitcoin je inače volatilna zvijer i zato vam želim pokazati jednu zanimljivost na ovom prikazu. Čisto da vam bude lakše pratiti, samo ću kratko objasniti. Sada sam prebacio kretanje cijene Bitcoina na dnevnom prikazu u ovom slučaju u ovaj donji dio ekrana, dok je u gornjem dijelu ekrana ova oznaka, vidite, HV, odnosno Historical Volatility ili ti povijesna volatilnost. Ja ju pratim na razdoblju od 30 dana. Ova linija kreira se na prosjeku 30-dnevne volatilnosti. I što možemo uočiti ovdje? Namjerno sam označio ovim zelenom i crvenom isprekidanom linijom. Zelena linija je na otprilike 35, a crvena je oko 30. Svaki put kada bi se ta volatilnost spustila na oko 30, vrlo brzo bi uslijedio jedan veliki potez Bitcoina. Bio on pozitivan ili negativan. No ono što je ovdje sad važno napomenuti, pogledajte sljedeću situaciju, da su ta razdoblja obično bila vrlo kratka. I ovdje, dakle prvi cilj nam je Bitcoin dotiče oko 30, ali se nalazi ispod 35. To smo imali ovdje, to smo imali ovdje. Bilo je situacija naravno kada ni nije došlo do toga i opet je odradio rast kao što je to bilo u studenom prošle godine. Ali ako malo bolje pogledate, jako dugo nismo bili u ovom dugom razdoblju na toliko niskim razinama za volatilnost Bitcoina. Ovdje se radi o razdoblju od oko 45 dana trenutno, što je izuzetno puno za Bitcoin na ovako niskim volatilnostima. Tako da možemo očekivati za ovu volatilnu zvijer da će uskoro napraviti jedan veliki potez. Naravno, tu treba, kada govorimo uskoro, treba uvijek to uzeti sa malom zadrškom, jer stvari se često odvijaju puno sporije nego što bi mi to htjeli na tržištu. No naravno, znam da mnoge zanimaju altcoini. Idemo od kralja altcoina, Ethereuma, koji je za mnoge podbacio u ovom bulu, no idemo vidjeti što se sad s njime događa. Kao što ste i mogli uočiti, na kratko je pao ispod naše ključne podrške od oko $2400, no ono što nas je ostavilo i dalje bullish, a to je da smo zaključili tjednu cijenu iznad 2200, što sam i u zadnjem videu rekao da je, nazovimo, neka moja još uvijek bullish opcija, odnosno dok god je Ethereum iznad te cijene, odnosno zaključuje iznad te cijene veće vremenske intervale kao što je to tjedni, da sam ja i dalje bullish za Ethereum. I vratio se opet u onaj dosadni rang između 2400 i 2700 u kojem je proveo, kao što ste vidjeli, cijeli 5. i 6. mjesec sa ovim malim izletom prema dolje. Vjerujem da ako i Bitcoin bude odradio pozitivno, da će i Ethereum vrlo brzo krenuti u svoj pohod iznad tih 2700 i napasti za početak oko $3000 cijenu. I za kraj još jedan altcoin koji pokazuje da se nešto sprema i da se možemo i dalje nadati da će i altcoini dobiti svojih 5 minuta slave, jest primjer Solane. I to ne bilo kakav primjer Solane, već Solane u odnosu na Bitcoin, dakle par Solana Bitcoin.
ovo je tjedni prikaz cijene. Samo ukratko da vidite da je Solana jedno vrijeme, odnosno još 2023. je radila bolje povrate u odnosu na Bitcoin i onda je stala. Stala je taman negdje u vrijeme kada je krenuo Pump and Fun i kada je krenuo Bitcoin ETF, što možete vi uočiti ovdje. No zašto sad ove tu dvije strelice? Dolje vidite indikator RSI ili ti Relative Strength Index koji pokazuje snagu, a isto tako gledamo u gornjem dijelu ovdje cijenu. I vidite da cijena radi niža dna, dok indikator, u ovom slučaju RSI, radi viša dna. I to se zove bullish divergence, dakle pokazuje nesklad, ali koji nam pokazuje momentum se vraća za Solanu u odnosu na Bitcoin, što je itekako dobar znak. I za kraj morat ću ponoviti priču iz prošlog susreta da sam i dalje bullish za Bitcoin i cijelo tržište kriptovaluta dok god Bitcoin zaključuje veće vremenske intervale iznad cca $100.000 gdje mislimo na tjedne ili više. Sve u svemu mislim da nas očekuje jedno vruće i zanimljivo kripto ljeto. Hvala vam još jednom na pažnji. Dejane, puno ti hvala. Kao i uvijek, bio je užitak čuti tvoje analize. Svi vi koji želite vidjeti više analiza kretanja kripto tržišta, možete zapratiti Dejana na YouTube kanalu Kripto Evolucija. A hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste odvojili vaših pola sata za još jedan tjedni pregled Kriptoversa. I vidimo se naravno sljedeći petak na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada, lijep pozdrav od ekipe Kriptoversa.